Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram 226. sjednicu Vlade. Molim vas da prihvatimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima, tko je suglasan. Zahvaljujem, konstatiram da smo ga usvojili. Dopustite nekoliko uvodnih napomena prije nego što pređemo na konkretne točke dnevnog reda. Najprije evo da obilježavamo jučer i danas 30. obljetnicu od prvih demokratskih izbora u Republici Hrvatskoj. To je važan dan u našoj modernoj povijesti i mislim da je dobro da se prisjetimo, evo, da baštinimo demokratske vrijednosti u Hrvatskoj već treće desetljeće. Također želim kazati da je evo Zagreb još jednom danas doživio novi potres i to nekoliko njih, jedan ovaj jači, nešto oko 3,2 magnitude po Richteru. Za sada, prema informacijama koje imamo, nije bilo nekih većih šteta, ali s obzirom da je ovo, možemo reći, jedno malo ozbiljnije podrhtavanje tla nakon onog velikog potresa, treba u svakom slučaju biti na oprezu. Važno je da potpredsjednik Vlade Štromar zajedno sa drugim ministrima i svima vama koji ste nadležni radi na zakonu koji bi regulirao aktivnost države i grada i svih stručnih službi u razdoblju koje je pred nama, koje će biti usmjereno na pomoć svima koji su u ovom potresu doživjeli štete, isto tako i svih institucija koje su također oštećene. Čuli ste ove preliminarne procjene šteta o kojima je govorio potpredsjednik prije koji dan. U svakom slučaju sutra ću imati jedan sastanak sa svim stručnim udrugama, predstavnicima grada Zagreba kako bismo zajednički nastojali riješiti ovaj problem. Također, jučer smo obilježili još jednom službenu komemoraciju proboja posljednjih zatočenika, dakle logora Jasenovac, ustaškog logora. Još jednom smo osudili te zločine, iskazali pijetet prema žrtvama, ponovili koliko je važno graditi na pomirbi u hrvatskom društvu, koliko je važno inzistirati na kulturi sjećanja, na toleranciji, na razumijevanju, na sprječavanju nasilja, sprječavanju isključivosti i sprječavanju podjela u društvu. To je politika Vlade u cijelosti u ovom mandatu. Još jednom ću ponoviti, ja osobno i niz ministara protekle 4 godine bio je svaki put u Jasenovcu na jedinom službenom obilježavanju ovoga tragičnoga događaja iz hrvatske povijesti u Drugom svjetskom ratu. I mislim da je dobro da su jučer tamo bili i predstavnici i židovskog i srpskog i romskog naroda u Republici Hrvatskoj, predstavnici antifašista i da smo i čelnici državnih institucija, a i oni kao predstavnici žrtava bili zajedno na ovom obilježavanju. Naša politika kulture sjećanja i građenja tolerancije bit će i dalje u prvom planu. I zato pozivam sve da svojim nastupima smanjuju podjele u društvu, jer to je ono što je izrazito važno. Zadnja točka u ovom uvodu, samo ću spomenuti jedan važan zakonski prijedlog kojeg će nam danas predstaviti ministar Beroš, to je izmjene i dopune zakona o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju s nacrtom konačnog prijedloga zakona koji je nastavak naših razgovora sa predstavnicima sindikata umirovljenika, Matice umirovljenika. Zahvaljujem njima i na dijalogu i na zalaganju, a evo i naravno resorima koji su pridonijeli da se izrade ove izmjene zakona i koji će riješiti pitanje dopunskog zdravstvenog osiguranja, prihodovnog cenzusa, omogućiti bolju situaciju naših umirovljenika, bilo onih koji su u obiteljima, bilo onih koji su sami. Ali više o tome će kazati ministar Beroš. Sada prelazimo na prvu točku dnevnog reda i najvažniju točku današnje sjednice Vlade, točku na kojoj smo radili proteklih dana
i želio bih najprije malo kontekstualizirati sve aktivnosti koje se odnose na ovaj naš zaključak o mjerama za pokretanje gospodarskih i drugih djelatnosti i aktivnosti u uvjetima proglašene epidemije bolesti COVID-19. Prije nešto manje od dva mjeseca, dakle dva mjeseca, 25. veljače, imali smo u Hrvatskoj prvi slučaj oboljenja od novog koronavirusa. Vidjeli ste da se u protekla dva mjeseca svijet promijenio, naš život se promijenio. Danas se ta pandemija proširila na sve zemlje svijeta i pola svjetskog stanovništva živi u uvjetima ograničenog kretanja radi suzbijanja širenja ovog zaraznog i smrtonosnog virusa. Broj zaraženih u svijetu skočio je s 80 tisuća na preko 2 milijuna i 600 tisuća ljudi. Broj mrtvih je porastao sa 2700 na 180 tisuća mrtvih danas. Samo u Sjedinjenim Američkim Državama broj umrlih je premašio već 47 tisuća. Jučer je u SAD umrlo 2800 ljudi. To je više nego u atentatu na Svjetski trgovinski centar 2001. godine. Samo da imamo razmjere onoga što se događa na dnevnoj razini. Do kraja idućeg tjedna broj umrlih Amerikanaca bi mogao premašiti broj poginulih u Vijetnamskom ratu. Tada ih je poginulo 58 tisuća. Samo da razumijemo što se zbiva u proteklih nekoliko tjedana u jednoj od najsnažnijih zemalja svijeta. Europa je najpogođenija sa ovom pandemijom. Do sada je u Europi preko 110 tisuća ljudi izgubilo život. To je 60% svih umrlih u svijetu. U velikom broju europskih zemalja dnevni broj zaraženih povećava se u troznamenkastim brojevima. Na sreću, negdje i u četveroznamenkastim, situacija u Hrvatskoj nije toliko dramatična kao u nekim drugim zemljama što možemo pratiti iz dana u dan. Naprotiv, možemo reći da je epidemiološka situacija za sada pod kontrolom. Mi ni 8 tjedana od početka epidemije u Hrvatskoj nismo prešli dvoznamenkasti broj dnevno oboljelih. A unatoč manjim oscilacijama, trend je u opadanju već zadnja dva tjedna. Mi smo to uspjeli zajedno, zahvaljujući pravodobnim mjerama koje je vlada poduzela, jačajući ih postupno i ciljano. Ali, prije svega, zahvaljujući odgovornom ponašanju naših sugrađana koji su razumjeli i prepoznali ozbiljnost ove ugroze. Zahvaljujući kombinaciji ta dva elementa, koeficijent koji mjeri koliko osoba u prosjeku zarazi jedna zaražena osoba danas je pao ispod 1, a prije dva mjeseca bio je 2,5. Danas je on nešto ispod 0,8%. To je izrazito ohrabrujući rezultat koji nam omogućuje da sada možemo postupno, naglašavam postupno, ponovno pokrenuti niz gospodarskih i društvenih aktivnosti. No, nažalost, to ne znači da se odmah sve može vratiti na staro. Jer bismo inače vrlo brzo ponovno imali naglo širenje zaraze i sve što smo do sad postigli bilo bi izgubljeno, kao što to vidimo u nekim drugim zemljama. Ovaj virus zahtijeva budnost i oprez svih nas, kako institucija, tako i građana. I upravo stoga ovaj zaključak kojeg ćemo danas donijeti, koji se temelji na prijedlozima praktički svih resora u vladi, koji su konzultirali različite dionike u hrvatskom društvu, a koji su u okviru njihovih nadležnosti, mora ići uz nastavak strogog pridržavanja epidemioloških mjera. To se odnosi na mjere fizičkog distanciranja i pojačane higijenske mjere. Ponovno pokretanje gospodarskih i drugih aktivnosti, kao što sam najavio jučer nakon užeg kabineta, odvijat će se u tri faze. Prva faza počinje u ponedjeljak 27. travnja. Prvo, omogućit će se rad svim poslovnim subjektima koji obavljaju djelatnost trgovine, osim onih koji posluju unutar trgovačkog centra, s iznimkom onih dućana koji rade već
cijelo vrijeme u okviru trgovačkih centara. Drugo, omogućit ćemo nastavak rada svim poslovnim subjektima koji obavljaju uslužne djelatnosti, osim onih kojima se ostvaruje bliski kontakt s klijentima. I to uz poštovanje mjera fizičke udaljenosti. Dakle, aktivnosti poput krojača, izrada ključeva, postolara, turističkih agencija i sl. Treće, izrazito važna odluka. Uvode se javne gradske i prigradske prijevozne linije i brzobrodske linije za otoke koji nisu povezani trajektnom linijom. Omogućuje se rad knjižnica, muzeja, galerija, antikvarijata i knjižara. Omogućuju se treninzi sportaša i sportašica prve i druge kategorije u pojedinačnim športovima te seniorskim sportskim ekipama koje nastupaju u najvišem stupnju natjecanja. Omogućuje se provedba državnog stručnog ispita za prioritetne grupe polaznika. U nadi da će se ova prva faza pokazati uspješnom i uz pridržavanje mjera da ne dođe do pogoršavanja epidemiološke situacije, slijedi druga faza od 4. svibnja. U toj fazi omogućit će se rad javnog zdravstvenog sustava u punom opsegu, osim iznimki u skladu s mjerama Ministarstva zdravstva. Dakle, to se odnosi na one bolnice koje su predviđene upravo za pacijente i brigu o njima koji su ugroženi ili bolesni od COVID-19. Omogućit će se rad privatnog zdravstvenog sustava u punom opsegu uz poštovanje svih epidemioloških mjera. Treće, omogućit će se rad svim poslovnim subjektima koji obavljaju uslužne djelatnosti u kojima se ostvaruje bliski kontakt s klijentima, ali uz poštovanje posebnih epidemioloških mjera kako bi se zaštitili i radnici i klijenti. To se primjerice odnosi na kozmetičare, pedikere, brijače i naravno na frizere, budući da znamo da je ta tema, vidim, i medijski posebno privlačna, podcrtavam i to će biti moguće od 4. svibnja, ali uz posebne mjere koje će se propisati. Treća faza predviđena je za 11. svibnja. Od tada će se omogućiti okupljanja do 10 osoba na jednom mjestu uz poštivanje mjera fizičke udaljenosti. Omogućit će se rad trgovačkih centara uz poštovanje posebnih epidemioloških mjera. Omogućit će se, ovo je posebno važno za sve obitelji, za đake, za djecu i roditelje, rad predškolskih ustanova i razredne nastave od 1. do 4. razreda, te posebnih razrednih odjela i rad s djecom s teškoćama koja imaju pomoćnika u nastavi. Četvrto, omogućit će se održavanje laboratorijskih, umjetničkih i kliničkih vježbi te praktični rad u malim grupama u visokom obrazovanju. Uvodit će se od 11. svibnja međužupanijske prijevozne linije i linije domaćeg zračnog prijevoza. Šesto, omogućit će se rad ugostiteljskih objekata isključivo na vanjskim prostorima i terasama uz poštovanje posebnih epidemioloških mjera. Sedmo, omogućit će se rad ugostiteljskih objekata u smještajnim kapacitetima samo za korisnike smještaja. Omogućit će se i rad nacionalnih parkova i parkova prirode. I konačno, proširit će se uvjeti za izdavanje e-propusnica. Sve tri faze pretpostavljaju primjenu i pridržavanje takozvanih horizontalnih mjera koje ćemo također u okviru ovog zaključka prihvatiti. Prvo, kao što sam kazao na početku, važan je nastavak pridržavanja svih mjera fizičke udaljenosti i najvišeg higijenskog standarda i dezinfekcije prostora. Drugo, nastavak pridržavanja obveze poslodavaca da osiguraju uvjete rada sukladno epidemiološkim mjerama te omoguće rad od kuće gdje je to moguće. Organiziraju sastanke na daljinu i zabrane dolazak na radno mjesto radnicima s tjelesnom temperaturom i respiratornim sindromima. Treće, nastavlja se
zabrana održavanja javnih događaja i velikih okupljanja. Dakle, vrlo je važna ta poruka da nema pretjeranoga opuštanja kako ne bismo imali nazadovanje ovoga pozitivnog trenda. Četvrto, naši epidemiolozi će u kontekstu omogućavanja javnog prijevoza izraditi i objaviti precizne upute o korištenju maski za lice, zaštitnih maski i medicinskih maski. Dakle, izrazito važan detalj, o tome će voditi računa Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Šesto, vrlo važna preporuka. Dakle, vidjeli smo u dosadašnjim mjesecima da su najugroženiji od COVID-19 naši sugrađani starije dobi. O njima moramo posebno voditi računa. Stoga se preporučuje osobama starije životne dobi, osobama s kroničnim nezaraznim bolestima, te ostalima koji imaju povećani rizik od zaraze COVID-om, da ostanu kod kuće, da se što manje izlažu mogućnosti zaraze, jer su oni, ponavljam, najosjetljivija i najugroženija skupina. Vodimo računa o našim sugrađanima, našoj obitelji, našim susjedima, svima koji su u ovoj situaciji posebno osjetljivi. Hrvatski zavod za javno zdravstvo će zajedno sa Stožerom civilne zaštite Republike Hrvatske izraditi preporuke i upute koje će se odnositi i na dvosmjensko radno vrijeme u trgovinama, obavljanje niza poljoprivrednih aktivnosti koje je sugeriralo Ministarstvo poljoprivrede i koje praktički sve mogu biti u funkciji, kao i o preporukama za zadržavanje u zatvorenim prostorijama. Ujedno, donijeli smo i odluku da se državna matura održi od 8. do 29. lipnja 2020. godine. Ovo je posebno važno. Želimo kao vlada omogućiti da i generacija maturanata 2020. godine kroči dalje u život na jednakim osnovama kao što su to činili ovi prije njih i oni koji će doći iza njih. I smatramo da je odgovorno da se omogući održavanje državne mature u razdoblju kako je to i predviđeno tijekom lipnja. I izrazito važna odluka, a to je da smo odlučili da se omogući održavanje vjerskih okupljanja od 2. svibnja 2020. godine nadalje. I u tom kontekstu će stožer zajedno sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo izraditi precizne preporuke i upute. Dakle, omogućuju se vjerska okupljanja od 2. svibnja nadalje. Na kraju, želim kazati da smo u našoj strategiji borbe protiv ove epidemije u Hrvatskoj, a evo globalno pandemije, jasno kazali da nam je prioritet zaštita ljudskih života i zdravlja. I u tom pogledu smo ostvarili vrlo dobre rezultate. Isto tako, naš je zadatak kao vlade da omogućimo i funkcioniranje hrvatskog gospodarstva u sasvim promijenjenim okolnostima i uvjetima. I tu smo donijeli mjere koje su pravodobne, ciljane, izdašne i omogućile su ono što je nama najvažnije, zadržavanje radnih mjesta u ovim kriznim tjednima koji su iza nas. Na temelju ovih odluka već od idućeg tjedna mnogi gospodarski subjekti moći će reaktivirati svoje djelatnosti, što je dobro i korisno za hrvatsko gospodarstvo, što je dobro u konačnici i za hrvatski proračun, osobito prihodovnu stranu. Naš cilj da suzbijemo naglo širenje zaraze za sada je ostvaren. Želim posebno kazati da smo mi u našoj strategiji ovoj krizi bili korak ispred mnogih. To je izrazito važno. I zahvaljujući dobrim epidemiološkim uvjetima koje imamo danas, smatramo da će uz punu svijest svih u Hrvatskoj da se pridržavamo ovih mjera, reaktivacija kod nas, hrvatskog gospodarstva, biti održivija i trajati duže nego da se to učini naglo, odjednom i da riskiramo efekte koji bi nas vodili nazad. Ovo je veliki iskorak koji danas poduzimamo.
On se temelji na povjerenju koje smo uspostavili, na izrazito osobnom odgovornom ponašanju svih naših sugrađana. Ja u ime cijele Vlade apeliram da nastavimo biti maksimalno oprezni. Ovo nije povratak na način života prije ove epidemije, ovo je iskorak da profunkcionira gospodarstvo, a da pritom čuvamo jedni druge. Virus ne putuje sam. To je najvažnije što moramo voditi cijelo vrijeme računa. I zato vjerujem da ćemo uz ove mjere koje radimo sa ovim paketom postupno naučiti odgovorno živjeti sa ovom epidemijom, ne je podcjenjivati, to je izrazito važno, a da ćemo u dogovoru sa našim partnerima, osobito u Europi, sa nama susjednim zemljama, pronalaziti rješenja na temelju kojih ćemo, posebice sa onim zemljama gdje nam konvergiraju epidemiološke okolnosti i situacija, doći u poziciju da idemo i prema otvaranju granica, a tu posebno govorim o turističkom sektoru koji je, kao što svi znamo, Hrvatskoj izrazito važan i bitan. Pronalazimo u sljedećim tjednima rješenja koja će biti zajednički dogovorena i sigurna. To je naš cilj. Na tom tragu smo obavili brojne razgovore ovih dana, vodit ćemo ih danas. Ja ću na Europskom vijeću predstaviti upravo ovu našu inicijativu. Nju će podržati veliki broj kolega s kojima smo se konsultirali i ovoga tjedna i jutros, gdje sam razgovarao sa njih 7-8, te ćemo nastaviti aktivnosti koje će biti na korist oživljavanja hrvatskog gospodarstva.